Vratari Dominik Vlaković, Ivica Jušić, Nediljko Labrović. Branići Domagoj Vida, Josip Juranović, Joško Gvardiol, Borna Sosa, Josip Stanišić, Josip Šutalo, Martin Erlić i Marin Pongračić. Vezni igrači Luka Modrić, Mateo Kovačić, Marcelo Brozović, Mario Pašalić, Nikola Vlašić, Lovro Majer, Luka Ivanušec, Luka Sučić i Martin Baturina. I krilni napadači, Ivan Perišić, Andrej Kramarić, Bruno Petković, Marko Pjaca, Ante Budimir i Marko Pašalić. Na popisu se nalazi 9 igrača koji su dobili predpozive. To su Borna Barišić, Duje Čalata Car, Kristijan Jakić, Dominik Kotarski, Toni Fruk, Marin Ljubičić, Igor Matanović, Niko Kristijan Sigur i Petar Sučić. Evo još naput lijepi pozdrav svima. Čuli ste popis za Euro, igrača na koji mi računamo. 26. se okupljamo u nedjelju i na taj prvi okupljanje doći 12 igrača, ovi kojima je Liga sad završila ovaj tjedan, i igrači Hrvatske nogometne lige. Očekujemo da ćemo se 3. lipnja okupiti, biti svi zajedno. Tad je trebalo doći zadnji igrači koji imaju svoju obvezu u klubovima, Modrić, Brozović i Pašalić. Nama je prva odnosa 3. lipnja protiv Sjeverne Makedonije u Rijeci. 5. lipnja putujemo u Vatikan posjet Svetom Ocu. 7. putujemo u Portugal i imamo utakmicu 8. sa Portugalom i mislim da je to jedan veliki test, pravi test prije puta na Euro, prije prve utakmice Španjolske. Ovo su igrači na koje mi računamo, bilo je dilema oko Vlašića, njegovo stanje je puno bolje nego što je bilo u početku, on se oporavio dosta dobro, dogovor je s njim da se priključi reprezentaciji 27. svibnja. Ukoliko 1. lipnja ne bude u punom pogonu, ne bude 100% spreman za trening, on se vrati kući, a mi ćemo zvati nekoga sa predpoziva. Želimo samo da se nitko ne ozlijedi ovo što je preostalo još jedan dana, da dođu svi zdravi. Mi smo svjesni da je jedno veliko očekivanje, jedna velika ambicija kod svih i kod nas, ali smo svjesni da ima i puno reprezentacija koje imaju realne šanse i realne izglede da se bore za visoki plasman na Euro. Imamo najtežu skupinu što je mogla biti, aktualni europski prvak, aktualni prvak osvajač Lige nacija i Albanija, bit će zaista jako, jako teško. Napravili smo jedan rezultat što smo htjeli, plasirali smo se na Euro, to je Hrvatska trebala ostvariti, a ovo dalje sve što napravimo, to je jedan korak više. Ne želimo stvarati nikakav pritisak, nema nikog pritiska, idemo probati napraviti ono sve što je u našoj moći, da budemo što bolji. Sve smo i toga da neće biti nikad veća ni bolja podrška, ni brojnija od Hrvatske navijače nego u Njemačkoj. I znamo da naši navijači očekuju dobre stvari od nas, da vjeruju u nas i mi ćemo se svemu tome truditi. Rekao sam da je naša okupljenje u nedjelju 26. taj dan imamo i prijem kod predsjednika Republike, krećemo sa trenizima, krećemo sa radom. Evo, to je ono što je nešto što sam ja trebao reći, izbor moga stožera i mene, iza toga stojimo, vjerujemo u ove igrače i da možemo napraviti ono što svi želimo, jedan dobar plasman. Ponavljam, nema pritiska, ne želim ga stvariti igračima, oni ga neće imati, želim samo da uživamo u nogometu, da Hrvatska opet bude sretna, dobra i ponosna.